Dragi gledatelji, dobar vam dan. Gledate još jedno izdanje emisije Izlet Express, emisije u kojoj vas svaki tjedan vodimo na niz gastronomskih, kulturnih, ali i turističkih manifestacija. I ovoga tjedna za vas smo pripremili mnoštvo zanimljivih priča, kao i najava za brojne manifestacije koje možete posjetiti. Stoga ostanite s nama u sljedećim minutama i pogledajte što smo vam pripremili. U ovotjednom Izlet Expressu vodimo vas na smotru kazališnih amatera Zagrebačke županije, donosimo atmosferu supermaratona Zagreb Čazma i najavljujemo Samoborski proljetni sajam. Od posljednjeg izdanja Izlet Expressa održane su brojne manifestacije. Možda ste neke od njih i posjetili, ako niste, razloga za brigu nema. Kratki pregled pogledajte u našoj rubrici Dogodilo se. Lijepa proljetna večer u Zaboku nije ničim nagovještala da će njena tišina ubrzo biti narušena zvucima bluza koji dolaze iz njegove kolijevke iz Atlante, Georgija, jug Sjedinjenih Američkih Država. Znači u Zaboku je evo jedan ponedjeljak, krasan dan za blues, po prvi put opće u Hrvatskoj, a po prvi put i u Zaboku, američki blues band iz Atlante, država Georgia, Delta Moon, fenomenalna četvorka, promoviraju trenutno svoj posljednji studijski album Gabbage Town i eto, zbilja jako sam sretan da smo se uspjeli dogovoriti da dođu i da odsvire koncert. Delta Moon je karakterističan po upotrebi dvije slide gitare, što je dosta neuobičajeno u današnjem glazbenom svijetu, a kombiniraju blues i rock utjecaje. Turneja njim traje već par dana, tako da u biti sad su došli iz Njemačke i prvi dan su u Hrvatskoj, normalno sviđa im se sve, sviđa im se Njemačka, prekrasna organizacija i pošto su prvi put u Hrvatskoj, još u biti ne znaju točno kakva je zemlja, ali ovo kaj su vidjeli, vole brege i malo su kuhinju probali. U prostorima Zagrebačke županije održana je 13. po redu uskršnja prodajna izložba ukrasnih i uporabnih predmeta učeničkih zadruga Zagrebačke županije. Predstavnici 13 zadruga iz različitih škola prezentirali su svoje ručno rađene predmete od čije će prodaje obnoviti neophodna sredstva za rad. Želim reći da je to onda postala tradicija da u Zagrebačkoj županiji, na prostoru Zagrebačke županije ima 32 registrirane učeničke zadruge, da ih 30 aktivno radi, da je danas 12 prisutno, prije svega ne zbog toga što ne bi željeli doći, nego zbog toga što nam je prostor takav kakav je, ali ono što su nam evo ponudili, mislim da prije svega možemo vidjeti da je tu puno truda, rada, ali ja bih rekao i kreativnosti i znanja uloženo da praktički prigodni predmeti za Uskrs budu izloženi. Učeničke zadruge Zagrebačke županije iznimno su aktivne, organiziraju još sajmova poput ovog, obilježavaju svoj dan, njeguju međužupanijske, ali i međunarodne suradnje. Prvi smo u Hrvatskoj po međunarodnoj suradnji, pa smo tako bili u Vojvodini kod iseljenih Hrvata u Tavankutu, bili smo u Mađarskoj kod iseljenih Hrvata gore. Ovu godinu putujemo kod iseljenih Hrvata u Makedoniju, u Tetovo, evo za jedno mjesec
dana ide 60-tak zadrugara iz 18 učeničkih zadruga. Na taj način upoznajemo kulturu naših Hrvata koji su se iselili u određene krajeve. Djeca stiču prijateljstva, nova znanja, nova iskustva. Tako su zadrugari na jedan dan postali menadžeri koji su proizveli i plasirali svoj proizvod, a o njihovim aktivnostima zasigurno će se još puno čuti. Međunarodni supermaraton Zagreb Čazma, koji na simboličan način povezuje dva Kaptola, jedna je od najstarijih sportskih manifestacija u Hrvatskoj. Tradiciju bilježi od 1976. godine i već su se mnogi maratonci okušali u sportskom izazovu dugačkom 61 km i 350 metara. I ove godine više od 100 entuzijasta iz Zagreba krenulo prema cilju, gradu Čazmi. Kako je bilo, donosimo u sljedećim minutama. Proljećem i lijepim vremenom na red dolaze i sportske manifestacije. Jedna od njih je i atletski supermaraton koji na simboličan način povezuje dva grada, Zagreb i Čazmu. Na zahtjevnu rutu krenulo je 100 maratonaca iz Hrvatske, ali i Mađarske, Slovenije i Bosne i Hercegovine. Koncentracija i stezanje bile su posljednje pripreme sudionika supermaratona. Start je označio prvi čovjek jednog Kaptola koji je i sam trčao maraton te najbolje zna koliko je to zahtjevan zadatak. 42. put po redu. Nekad sam trčao, a sada ispraćam. Divim se ljudima koji su u kondi koji to mogu istrčati. Neizvjestan način je to poveznica Čazme i Zagreba od Kaptola do Kaptola. Ta stoljetnost tradicije i ponovo vraćanje maratona, odnosno supermaratona iz Zagreba do Čazme. Želim svim učesnicima dobro vrijeme i dobru kondu, odnosno i sreće, jer treba istrčati 62,5 km. Trčao sam, znam što to znači. Za one koji baš nisu avanturističkog duha i u dobroj kondiciji, dobra vijest. Čazma je uvijek mjesto koje vrijedi posjetiti, uživati u ljepotama i čarima krajolika i naravno odličnoj enogastronomiji. Želim maratoncima uspješnu trku, imamo lijepi dan, 106 je prijavljenih. I evo kako kolega Milan ispraća maratonce, ja ću ih dočekati u Čazmi, a prilika je pozvati sve ljude. Čazma je blizu 60 km, ne moramo pješice niti trčati automobilima na izlet u Čazmu. Bit će svega. Euforija i adrenalin širili su se glavnim zagrebačkim trgom. Pucnjem iz pištolja i u želje za sretan put do Čazme označen je start utrke. Nakon samo 4 sata, 4 minute i 37 sekundi do cilja je u Čazmi stigao Robert. Ovoga puta pobjeda je pripala Hrvatskoj, budući da je prošle godine titula najboljeg maratonca pripala Mađaru. Mnoštvo okupljenih dočekalo je pobjednika i ostale izmorene sudionike. Evo kakvi su bili dojmovi onih najboljih. Teško je to, Čazma ima neki poseban čar, to je trčimo 61, kola trčimo 70-75. Pripremamo se tokom cijele godine, naravno koji svaki ultramaratonac. Imao sam već jednu priredbu u Italiji gdje sam također bio na postolju. To mi je bilo svojevrsno testiranje za Čazmu. Znao sam da mogu biti dobar na Čazmi, išao sam na rekord, ali nažalost na 50 km sam se doslovce raspao ko kanta i onda je bilo samo preživljavanje da me ne uhvati Mađari i Slovenac. Bitno je pobijediti danas i rezultat nije baš zadovoljavajući, ali pobjeda je tu, to je bitno da je ostala pobjeda u Hrvatske. E kad pobjedite imate osjećaj da možete to još jednom trčati kako tako, međutim najgore vam je kad si četvrti, najgora pozicija, bolje biti zadnji nego četvrti. Četvrti, blizu si postolja, ali nisu, a pobjeda opet nosi svoje sva zadovoljstva. Boli li mišići? Boli sve živo, ne znam šta više ne boli, boli pogled, a kamo da ne mišići. Iako je pobjeda slatkog okusa, osvojiti i drugo i treće mjesto veliki je uspjeh.
Stvarno volim ovo natjecanje, maraton Zagreb-Čazma. Vrijeme je zaista sparno, vruće, malo mi je falilo do pobjede, no zaista sam jako sretan s ovim drugim mjestom i što sam maraton uspješno završio. Trećoplasirani maratonac iz Slovenije cijelu Zagrebačku županiju prešao je za svega 4 sata, 20 minuta i 37 sekundi. Mnogi iskusni maratonci su zbog vrućeg vremena ovu utrku nazvali najtežom koju pamte. Vruće, bilo je vrlo teško ove godine. Mislim da sam ovdje već peti put, ali bilo je teško. Ne znam ako je bilo ikada tako teško. Osim jedne godine bilo je vrlo smrtno to sve, ali ove godine vruće. Reci mi, jesi li zadovoljan mjestom u Bostonu? Odlično, vrlo zadovoljan. Bio mi cilj treće mjesto i stignuo sam to tako da sve vredno. Kako to obično biva, za sve sudionike, ali i brojne posjetitelje, pripremljena dobra kapljica i još finija hrana. Sudeći prema posjetiteljima, ova utrka dugogodišnje tradicije prerasla je u ne samo masovan sportski događaj, već i pravu turističku, kulturnu i zabavnu manifestaciju. Amatersko kazalište Josip Badalić iz Križa i općina Križ proteklog su vikenda po četvrti put bili domaćini smotre kazališnih amatera Zagrebačke županije. Riječ je o smotri koja ove godine obilježava 20 godina održavanja. U sljedećim minutama doznaćemo nešto o ovogodišnjoj smotri, općenito o amaterskim kazalištima, ali i o počecima amaterskog kazališta u Križu. Amatersko kazalište Josip Badalić iz Križa imalo je čast ugostiti jubilarnu 20. smotru kazališnih amatera Zagrebačke županije. Riječ je o smotri koja ove godine slavi 20 godina svog održavanja, a zanimljivo je da je i sve počelo iz Križa. Smotra kazališnih amatera Zagrebačke županije za nas je iznimno važna. Ako niste znali, prva smotra kazališnih amatera Zagrebačke županije bila je upravo ovdje u Križu, prije više od 20 godina ili prije gotovo 20 godina. Mi smo četvrti puta domaćini, to je veliko priznanje za jednu udrugu koja radi volonterski, koja radi amaterski, koja radi više od 65 godina i koja je zapravo na neki način prezenter kulture i kulturnog amaterizma na području općine Križ. Smotra je ove godine specifična, imali smo veliki interes kazališta, nažalost neki su odustali u zadnjem trenutku zbog obaveza, morate znati, svi smo mi volonteri i zapravo nismo profesionalci. Tako da će se na ovoj smotri predstaviti 7 kazališnih družina sa područja Zagrebačke županije sa 10 ostvarenja. Jedno od ostvarenja je baletno ostvarenje za koje mi nemamo uvjete, nemamo baletni pod ovdje. Smotra počinje nastupom baletnog studija Jastrebarsko na njihovoj pozornici. Nakon toga ovdje na pozornici u Križu odvijat će se cjelodnevni program, izmjenjivat će se komedije, dječje predstave, predstave za odrasle, zapravo bit će vrlo zabavno. Smotra je završila okruglim stolom tijekom kojeg je na neki način dan rezime ovogodišnje smotre. Ovo je izlučna smotra, obzirom da imamo 10 prijava, idu 2 predstave dalje na državnu smotru. Predstave će temeljem mandata koji je dobila odabrati selektorica. A selektorica je ove godine bila redateljica Dubravka Crnojević-Carić. Uz nju smotru je pratio i tročlani žiri, čiji je član bio i Tihomir Mraović, koji nam je, još dok nije pogledao ni jednu izvedbu ovogodišnje smotre, pojasnio što žiri uopće ocjenjuje kod izvođača. Jedan kompletan dojam, u stvari. I sad u tom kompletnom dvoju onda čovjek izdvaja neke segmente koji su možda najupečatljiviji. Vrlo je teško ocjenjivati, zato što su ovdje prije svega amateri u pitanju, znači jedan prije svega entuzijazam je uvijek teško ocijeniti, mislim to je, ali se ide na to da se to ipak na neki način raščlani i da se svima njima prikaže taj njihov jedan doprinos i da se možda ukaže na neke stvari, da možda i za neke buduće predstave da budu još bolje. Inače, ovogodišnja smotra amaterskih kazališta Zagrebačke županije prešla je njene granice. Razlog je taj što je imala goste iz druge županije, koji su nastupili van konkurencije
a nisu ni kazalište u pravom smislu riječi. Iz Kutine, iz Sisačko-moslavačke županije dolazi nam Pučko otvoreno učilište, Srce oceana, Titanik, jedna je vrlo uspješna njihova predstava, evo koja ima i gostovanje danas u Križu na smotri, na otvorenju smotre kazališnih amatera Zagrebačke županije i vjerujemo da će upravo ova ekipa na godinu biti i na njihovoj smotri u Sisačko-moslavačkoj županiji. Što se tiče domaćina ovogodišnje smotre amaterskih kazališta za Zagrebačku županiju, treba podsjetiti kako je riječ o kazalištu s dugom tradicijom. Mi imamo dugu povijest, ta povijest kreće još od prošloga stoljeća, od njegovih početaka, kontinuirano smo radili, ali tamo 60. godina prošloga stoljeća smo postali udruga kakva smo i danas, 93. godine u Novoj Hrvatskoj, registrirani smo ponovno i zapravo evo sada bilježimo možda naše najsjajnije dane, radimo sa dvije scene, radimo sa dječjom scenom i sa scenom odraslih. Križ je tako još jednom bio odličan domaćin smotre amaterskih kazališta, okupivši na jednom mjestu gotovo sve važnije kazališne amatere s područja Zagrebačke županije. Publici, vjerujemo, nije nedostajalo dobrih, ako ne i izvrsnih kazališnih komada, od kojih se neki zasigurno mogu svrstati uz bok pravim profesionalnim izvedbama. Gornjostubička udruga Lipin cvijet organizirala je tradicionalnu izložbu korizmenih i uskršnjih običaja koji se njeguju u Hrvatskom Zagorju. Izložba je održana u Muzeju seljačkih buna u Gornjoj Stubici, a predstavile su se udruge, ustanove te građani sa šireg područja Krapinsko-zagorske županije. Uskrs u Hrvatskom Zagorju predstavlja jedan od najvažnijih blagdana uz kojeg se vežu mnogi običaji koji polako izumiru. Udruga Lipin cvijet u želji da se ti običaji sačuvaju organizira izložbu pod nazivom Českorizmu do Vuzma. Ove godine imamo 16 izlagača iz Krapinsko-zagorske županije, imali smo iz područja Zagrebačke županije do sada. Odaziv je dosta dobar i zadovoljni su izlagači, onda smo naravno zadovoljni mi kao organizatori. Vrijeme je korizme, evo mi ovu manifestaciju nazivamo korizmeno uskrsnom i uvijek imamo nedjelju pred svjetnicu i održavamo. Izlagači su pokazali svoje tradicijske uratke napravljene od raznih materijala. Ima tu suvenira ovih križeva i to koji su dosta korizmene tematike i većinom nastojimo baš to vrijeme korizme malo da se promovira i da vrijeme korizme u stvari postane kao advent pred Božić. Za izradu tradicionalnih suvenira potrebno je puno truda i treba razmišljati dosta unaprijed. Najprije trebam pripremiti materijal, perušinu u jesen kad se počne kuruza zrijeliti, onda ja to pomalu berem tako da ima male šarenog ove tu. No i onda to oblačim, namočim perušinu i onda oblačim. Pletem ružice i stavljam na ovoga, na pločicu i to je to. Ove druge su od trsa, od starih trsova. I nje isto ukrašavam, gore stavljam drvene, ove tam su ove, od drva napravljene. Križiće isto, to je sve od perušine. Iz Bedekovčine sudjelovala učenička zadruga Sova koja djeluje u odgojnom domu. Zadruga u sklopu odgojnog doma izrađujemo razne suvenire za Božić ili Uskrs. Tradicijsku hranu, predstavljamo se na sajmovima božićnim i evo sad tu za Uskrs u dvorcu predstavljamo. Surama radimo onako, tradicijski njegujemo tradiciju našeg kraja. Koliko djevojaka je uključeno u rad? Pa to vam je ovisno od vremena do vremena, nemamo stalnu postavu ni stalni broj, stalno se mijenja. Sad je trenutno, ne znam, 2-3 su u ovom sudjelovale. Ove godine smo izložili naše uskrsne pisanice kao suvenir danas. Radili smo ih tehnikom filcanja, znači čista oprana pofarbana vuna, još neobrađena se, iglom upikava u stiroporno jaje i iglom se oblikuje motiv koji želimo dobiti na pisanici. Ove filcije svaki je drugačije boje ili se to naknadno boja? Svaki je drugačije boje, volna se kupi u određenoj boji
koji hoćemo. Znači, to je dosta zahtjevan posao. Dosta zahtjevan i skup na kraju krajeva, jer je sama vuna skupa. I potrebno je puno vremena, sat vremena da se izradi jedna pisanica. Gospođa Andrijana Oroslavski Ves je ponovno prisutan na ovoj izložbi. Što ste pripremili za ovaj puta? Evo, već par godina sudjelujemo u ovoj prekrasnoj manifestaciji. Drago nam je da postoji. Zahvaljujemo se organizatoru jer stvarno neke kaj je od nekad bilo jako lijepo, polako se gubi. A pošto smo mi udruga koja želimo zadržati tradiciju, važno nam je i ova manifestacija. Ove godine smo pripremili, evo, trudili smo se pripremiti ono kaj su nekad i naši stari. Istina je Bog da smo to malo nadokradili, kak i obično biva, staro i malo neke novijega, ali temelji su stari. Znači, to je luk s jajima kuhanim koja je bila, obavezna šunka, pisanice, bez respela to se nije moglo, pa evo i respelo, u svjećicu smo pripremile, malo skromnije kolače. Trudile smo se, velim, da to budu naši stari nekakvi recepti. Malo smo to ukrasili i s rožicama i malo s pisanicama i s vinčikom. Znači, sve je tu, malo za jesti, malo za piti, normalno i domaći kruh. Kakav inače bio običaj? Jel se nosila hrana ujutro na blagoslov, na večer? Da, kod nas je ujutro rano nosila, sad evo malo, gledamo da to malo modernije, da se more ljudima koji su u radnom odnosu malo prilagoditi, pa se to i na večer more raditi, ali mi smo to nekad ujutro radili. Rano ujutro, znači prije 6 sati, krenulo se prema crkvi. Kao i priješnjih godina izložbu je ugostio Muzej seljačke buna, sudjelovali su sudionici iz Gornje Stubice te iz okolnih općina i gradova prikazujući lokalne običaje u korizmeno i uskršnje vrijeme. Korizmeno vrijeme je vrijeme kad se vjernici odriču ovozemaljskih užitaka u sjećanje na muku Isusa Krista koji je po predaji umro na križu te nakon 3 dana uskrsnuo. Taj događaj uskrsnuće je najveći blagdan kršćanske crkve te stoga ima posebno mjesto u narodu Hrvatskog Zagorja. U svakom Izlet ekspresu donosimo vam brojne manifestacije koje možete posjetiti. Stoga u rubrici Idi pa vidi pogledajte koje događaje možete posjetiti ovoga vikenda. Samoborski proljetni sajam ove godine doživljava 13. izdanje, a prezentira etno i enogastronomsku tradiciju Samobora, poput rudarske greblice, samoborske salame i bermeta. Stari tradicijski i umjetnički obrti kao predstavnici bogate povijesti kulture Samobora na sajmu prezentiraju vještine izrade starih, autohtonih, tradicijskih i umjetničkih proizvoda. Sve navedeno samo je dio bogate ponude ovogodišnjeg Samoborskog proljetnog sajma, koji sve posjetitelje očekuje 8. i 9. travnja na središnjem Samoborskom trgu i na Novom Trgiću kod pošte. Osim toga, gosti i posjetitelji moći će uživati u uzbudljivom programu Dječjeg proljetnog sajma kojeg organiziraju Samoborski dječji vrtići i osnovne škole na trgu kod Samoborske pošte. Detaljan program objavljen je na službenim stranicama turističke zajednice. Domaće i ekološki proizvedeno. Vrijednosti su to koje njeguju mali poljoprivrednici iz cijele Hrvatske i koje će ponosno ponuditi po promotivnim cijenama na 16. sajmu Proizvodi hrvatskog sela. Proizvodi hrvatskog sela su prema broju izlagača, prema rezultatima koji su ostvareni, najznačajniji sajam tradicijskih proizvoda u Hrvatskoj. Ove godine ćemo imati 150 izlagača iz svih krajeva Republike Hrvatske, uz ono uobičajeno, a to su suhomesnati proizvodi, voćne rakije, likeri, sirevi, kolači, ekološki proizvodi, imat ćemo i nekoliko atrakcija. Sajam Proizvodi hrvatskog sela bit će održan od 7. do 9. travnja u vremenu od 9 do 20 sati i to ponovno na prostoru Počarskog doma Zrinjevac.
Još jedan Izlet Ekspres priveli smo kraju. Nadam se da ste uživali u svim pričama koje smo pripremili za vas. Slobodan vikend svakako iskoristite te posjetite manifestacije. Također vas podsjećam kako nam svoje ideje, prijedloge i priče možete pisati na našu e-mail adresu izlet.ekspres@mreza.tv, a pratite nas i na portalu u videoteci mreže. Nove zanimljive priče donosimo vam i sljedeći tjedan, a do tada uživajte u ostatku dana i lijep vam pozdrav! We'll be right back.